Poštovani gledatelji, lijep pozdrav. Evo što donosimo u ovom izdanju emisije Kartolina. U Grohotama se održala promotivna manifestacija za udrugu Osmijeh pod nazivom Sva juba svita, svi za dicu Šolte. Načelnik Nikola Cečić-Karuzić i općina Šolta, Kulturno-informativni centar otoka Šolte i Turistička zajednica Šolta poduprili su ovu manifestaciju kao i brojni pojedinci, članovi udruge, donatori. U bliznoj Donjoj održan je humanitarni turnir nogometnih veterana na kojem su nastupili veterani Hajduka, Slavije Prag, Kroatije Blizne i veterani nogometnog kluba Pauk Marina. Na turniru pobjedu su odnijeli veterani Hajduka, prevođeni velikim imenima. Svečano predstavljena monografija Klape na Klisu 1992. do 2022. u Domu kulture Jozo Buliga. Ostanite sa nama u sljedećim minutama. U organizaciji udruge Osmijeh i motokluba Veterani 9. i 10. lipnja organizirana je uspješna manifestacija Sva ljubav svita, svit za dicu Šolte. Cilj ove sportsko-zabavne manifestacije bio je prikupiti dodatna novčana sredstva za rad s djecom s razvojnim poteškoćama, odnosno osigurati sredstva za provođenje psihosocijalne podrške i provođenje terapeutskih tretmana na otoku Šolti. Znači, udruga Osmijeh je organizirala dvodnevnu manifestaciju na samom otoku Šolti, pokušavajući pritom prikupiti dodatna novčana sredstva koja su potrebna za sam rad udruge, odnosno za rad, za održavanje terapija sa djecom s poteškoćama u razvoju. Dvodnevna evo manifestacija protječe stvarno puno bolje od naših očekivanja. Jako puno ljudi je tu uključeno, svi pomažu rade. Ljudi koji dolaze na otok su, evo vidim, zadovoljni. Atmosfera je uzavrila, ajmo već reći samim malo prije dolaskom našeg Marka Livaje. Manifestacija protiče bolje od očekivanoga, organizacija je stvarno dobra. S obzirom da smo mi amateri, prezadovoljni smo i naši suorganizatori, motoklub Veterani iz Splita, su stvarno napravili isto veliki dio posla, hvala im na tome. Tako da evo mogu reći da smo stvarno svi skupa jako zadovoljni. Osmijeh djeluje već godinu dana na otoku Šolti. Ja bi u biti prije rekla tek godinu dana jer smo napravili jako puno posla. Trenutno imamo 25 djece u tretmanima. Sva ta djeca jako, jako dobro napreduju. Sretni su, zadovoljni. Kažem, ponovo napredak se vidi. Oni ga sami osjećaju, roditelji osjećaju. I to je ono što je nama, što nam daje forcu. Ajmo reći da guramo dalje. I da sve ovo skupa ne smijemo ni slučajno zaustaviti, nego na sve načine pokušati održati. Upravo je na inicijativu roditelja osnovana udruga Osmijeh i to prije godinu dana uz potporu općine Šolta. Motoklub Veterani pružio je potporu s velikim guštom. Pa evo, mi smo motoklub Veterani koji se uključuje ove godine u ovu humanitarnu akciju da pomognemo ovoj djeci ovdje u Šolti. Prošle godine smo bili tu kao sudionici, ove godine smo se uključili kao organizatori. Što da vam kažem, mislim, jednostavno tu djeci treba pomoć, kad ih vidiš kad tako nasmijane, drage, a mi to možemo, zašto ne? Dvodnevna manifestacija u organizaciji udruge Osmijeh donijela je mnoštvo uzbuđenja, kako sportskih, tako i zabavnih. Prisutne je oduševio malonogometni turnir u dvorani osnovne škole Grohote. Pohvale uputio načelnik općine Postrana Mijo Dropuljić. Drago mi je da sam danas mogao sudjelovati na ovom humanitarnom turniru. Došli smo tu iz Postrane, znači malonogometni klub Veterana iz Postrane su sudionici ovoga turnira. Ovo je jedan hvale jedan projekt kako bi pomogli udruzi i samoj djeci na ovome turniru. Ovakve su hvale vrijedne akcije moguće i na otoku, dokazala je Šolta. Udruga je velika pridonijela otoku, samim tim što je odvojenost od kopna i što su terapije udaljene puno više nego samo otići. Znači, velika je udaljenost i osjećenost od kopna i jako puno vremena smo uštedjeli. Na kraju dodajmo, potrebno je zajedničko djelovanje kako bismo omogućili da se ovakvi pohvalni događaji nastave. U Bliznoj Donjoj u općini Marina održan je treći humanitarni susret nogometnih veterana. Nastupali su veterani Hajduka, Slavije Prag, Kroacije Blizne i veterani nogometnog kluba Pauk Marina.
Sve detalje o turniru i par imena koji su na njemu nastupali otkrio nam je načelnik općine Marina Ante Mamut. Evo već treću godinu za redom, prijatelji iz Praga dolaze u našu Marinu. Turnir je humanitarnog karaktera, sve tri godine su igrali znači veterani Hajduka, veterani Slavije i Praga, veterani Croatije Blizna i veterani domaćina Pauka iz naše Marine. I evo, naši prijatelji iz Praga svake godine doniraju djecu iz nogometnog kluba Pauk, tako da je jedno lijepo prijateljstvo, druženje, mi idemo kod njih u Prag i nadamo se da će ta tradicija se nastaviti. Pa rezultat uopće nije bitan, istina, Hajduk je dobija, ne bi bio Hajduka, ne bi dobija, evo, za nekoliko golova razlike, ali kvaliteta je tu, kad je tu Mornar, Rapajić, Kazo Vulić, Pralija, na golu je igrač, on je proslavljeni golman Hajduka, Vlado Balić, tako da rezultat mora biti dobar za Hajduka. Drago nam je kad u općinu Marina, u jednu našu malu Bliznu, dođu tako velike legende Hajduka. Istina, ne djeluju zadnje vrijeme baš kompaktno, ali evo, kad je pitanje općina Marina, tu su, dođu, pomognu, ne samo što se tiče ovoga turnira humanitarnog, nego što se tiče svih turnira. Pobjedu na turniru odnijeli su veterani Hajduka, na čemu su im čestitali predstavnici iz Češkog tabora. Treći put ovo, dva puta mi smo pobjedili po godinama i sad bili ovi Hajduka i bili odlični svaka čas. Častimo i bili bolje do ovu godinu, 100%. Kako rekao i načelnik, rezultat je u cijeloj ovoj priči u drugom planu. Već je fokus na humanitarnom aspektu i pomoći potrebitim. Svoje iskustvo na turniru s nama je podijelio i bivši nogometaš Hajduka Hrvoje Vejić, koji je nastupio za njegove veterane. Bilo je super, moram priznati da smo uživali u svakom trenutku i uvijek smo rado gosti ovdje u Marini. Tako da ovo već postaje jedna tradicija, već godinama dolazimo sa prijateljima iz Češke, se ogledamo malo u nogometu, evo danas je bila super utakmica, puno golova, mislim da su uživali oni i mi i da na kraju sad ćemo se malo podružiti, pogledat finale Lige prvaka i rastati se prijateljski do iduće prigode. Forma malo ide prema negativi, ali još uvijek se stavimo kad treba, uvijek volimo pobjediti, tako smo i danas se trudili pobjediti i evo, mislim da su i gledatelji koji su bili tu mogli uživati, da je bilo dobri poteza i dobri akcija, lijepi golova, tako da samo pozitivno. Hrvoje je i kratko prokomentirao te dao svoj osvrt na slučaj Marka Livaje i njegovog odlaska iz reprezentacije. Pa to je jedna situacija koja se trebala izbjeći odmah u startu. Znači, Marko je temperamentan i mislim da je on reagirao isto kao što bi reagirao vjerojatno i ja i bilo koji igrač kad neko dođe. Drugo je kad je utakmica, pa kad je tu masa ljudi koji ti nešto viču, skandiraju, ali ovdje kad dođe neko na trening pa ga ti vidiš tu sa 10 metara pa te vrijeđa i tebe i obitelj, to je dosta nezgodno se iskontrolirati. I mislim da je Marko reagirao ljudski, možda nije trebao, zbog toga je nastao sad ovaj jedan mala situacija u reprezentaciji, izgubili smo ga za ove važne utakmice, ali mislim da će on ponovo biti u reprezentaciji, da će se vratiti bolji nego ikad i ovo bi trebalo sve zaboraviti jer bilo kakve ovakve podjele ne čine dobro nikome, znači to je, nije mjesto u sportu, nije jedan primjer. Djeci, znači na tom treningu su bile i djeca i onda tako roditelji neki vrijeđaju, znači učimo djecu mržnji i tome treba stati. Mislim da je trebala reagirati redarska služba prije, eventualno neko uz reprezentaciju ili čak neko stariji suigrača. Evo, žao mi je što nije Modrić bio na treningu, ja sam siguran da bi on kao kapetan odreagirao prije Marka. Nakon turnira održano je zajedničko druženje gdje su se predstavnice ekipa obratili prisutnima i predali poklone jedni drugima u želje da se ova tradicija još dugo nastavi. U Domu kulture Jozo Buliga u Klisu održana je svečana promocija monografije Klape na Klisu 1992. do 2022. Nešto više o monografiji otkrio nam je predsjednik Hrvatskog društva Trpimir Klis, Ivica Meštrović. Pa gledajte, u 30 godina bilo je puno naravno nastupa. Kao što sam rekao na promociji, u tih 30 godina kroz susjete je prošlo 101 klapa. Imamo dosta točnu evidenciju, tako da smo to evidentirali. Tako da, znači, ja sam vam i da jedan zavidan broj sad istaknuti ovaj ili onaj susjet. Vrlo, vrlo je teško, tako svaki susjet je bio na svoj način dobar i kvalitetan, kako onaj koji je bio ovdje u domu, gdje smo sada, u Domu kulture Jozo Buliga na Megdanu. U Klisu smo, naravno, tako i jedno vrijeme su klape bile održavane
na trgu ispred župne crkve Uzrešćenja Blažene Djevice Marije u Klisvarošu, a od 2003. Krapje se održavaju tradicionalno na Kliškoj tvrđavi, naravno ako vremenske uvjete to dopuštaju, što je najčešće i je. Evo, trenutno Hrvatsko društvo trpi broji 19 članova, znači nije velik broj, malo nas je, ali nas ima, ali uspijamo uz veliko požrtvovanje većine nas organizirati ove klape na jednom kvalitetnom zavidnom nivou i tako već evo 30 godina. Kolika je zainteresiranost mladih za BDO društva? Pa evo, moram biti iskren, zainteresiranih mladih je vrlo, vrlo mala. Ja sam trenutni predsjednik i to obnaša već 11 godina i moram kazati, što je činjenica i istina, nažalost, da je svake godine odaziv mladih koji bi trebali malo pomoć, dati ruke, što bi se kazalo, sve manji i manji. Nadajmo se, evo, mi pokušavamo animirati i pozivamo stalno, evo i ovim putem ja pozivam mlade ljude iz općine Klis i susjednih naravno gradova i ovoga mjesta da nam se pridruže u radu, pa evo, nadam se da će se neki i odazvati nakon ovog poziva. Ovaj događaj je jako bitan za Klis i očuvanje i zaštitu njegove kulturne baštine, što nam je istakao i načelnik općine Klis Jako Vetma. Dakle, večerašnja promocija monografije Klapa na Klisu izniman je događaj jer ta priča ima svoju duboku povijest u Klisu. Dakle, prije nastanka općine Klis 93. godine osnovano je Hrvatsko društvo Trpimir kao nekakav izraz želje za očuvanjem kulturne baštine. Ne samo tvrđave Klis, nego i klapskog pjevanja koje na ovom području zaista dugo živi. I tu se okupila jedna mlada ekipa intelektualaca koji danas, evo 30 godina poslije, predstavljaju monografiju svog rada. Klape na Klisu posebne su u odnosu na sve festivale, s obzirom da mnogi domaćini u Klisu dočekuju te klape, časte ih cijeli dan i tu se oni druže i onda na večer svi uživamo u klapskoj pjesmi. Tvrđava Klis je iznimna pozornica, prije su bile, ja se sjećam kao dijete, pozornice ispred naše župne crkve i ovdje u ovom domu, tako da zadovoljstvo večeras biti ovdje. Čestitam svima, dakle i svim članovima Hrvatskog društva Trpimir, kao i organizatorima i posebno predsjedniku Hrvatskog društva Ivici Meštroviću, koji je na sebe preuzeo zaista veliki zalogaj, ali vidim da ga odradio za pet. Svečana promocija završena je kako i priliči klapskom pjesmom u izvedbi muške klape Filip Dević. Poštovani gledatelji, bilo bi to sve u ovom izdanju emisije Kartolina. Budite sa nama opet za tjedan dana, a do tada lijep pozdrav!